Kako igrati žene u njihovoj igri. Ako odstupi, nemoj je loviti. Ako se ponaša kao kučka, ponašaj se kao kreten. Nestane li i ona sa lica zemlje? Ako se ona viđa ili je u kontaktu s drugim muškarcima, činite isto s drugim ženama. Ako vas pozove, suprotstavite joj se i uzvratite joj više verbalne, ali kontrolirane agresije. Ako te ne pita o tebi, ne pita je ništa dok ona to ne učini. Ako je njezin interes za vas dvoje pokoleban, pokolebajte se i vi od okoline. A kada se ponaša lijepo, ugodno, ljubazno, iskreno, pošteno i dosljedno, nagradite je primjenjivim mjerama za uzvrat. Ako to zaista pravilno primijenite, jamčim vam da ćete zadržati svaku ženu bez obzira koliko zgodna ili zanimljiva bila. Morate je pobijediti u svakom pokušaju. Budi muškarac o kakvom sanja. Bacite 100 ako